Ovo je naš trio Fantastikus. A u knjizi Osnove stomatologije koju su napisali docent Marin Tanović i suradnica sa Zavoda za dentalnu antropologiju profesor Hrvoje Brkić i doktorica Ivana Savić-Marić, reći će nam nešto recenzentica profesorica Ljubić Krmek sa Zavoda za endodonciju i restaurativnu dentalnu medicinu. Profesorica Ljubić. Na početku moram izraziti izuzetnu čast koju sam osjetila kada sam bila pozvana biti recenzent ovog udžbenika, a za predstavljanje udžbenika osnovne stomatologije pročitat ću dijelove recenzije koja je upućena Povjerenstvu za sveučilišnu i nastavnu literaturu Sveučilišta u Zagrebu, koja je poslije povjerenstvo odobrilo u stvari proglašavanje tog udžbenika kao sveučilišnog udžbenika. Dentalna medicina, odnosno stomatologija, izraz koji preferira urednik i autor udžbenika jer je obuhvatniji, kao polje biomedicinskog područja obuhvaća veliki broj grana, podgrana i interdisciplinarnih djelatnosti, a često interferira s granama ostalih polja biomedicinskog područja kao što su temeljne i kliničke medicinske znanosti te farmacija i biokemija. Vrlo često se opseg interesa širi u društvene i tehničke znanosti, što govori koliko je tematika kojom se dentalna medicina bavi opsežna. Veliki broj studenata prve godine studija dentalne medicine nije možda svjestan što obuhvaća izabrani studij i koji opseg usvajanja znanja ih čeka. Stoga ih na prvoj godini predmet osnove dentalne medicine polako i sistematski uvodi u buduću profesiju. Udžbenik osnove stomatologije ne samo da u potpunosti pokriva gradivo u navedenom kolegiju, već i daje puno širi prikaz struke. To omogućuje djelatnicima ostalih srodnih područja, čiji profesionalni i osobni interes je usmjeren na dentalnu medicinu, brzi uvid u sažeti prikaz struke te dobivanje relevantnih informacija. Udžbenik je metodički prilagođen nastavi na spomenutom kolegiju preddiplomske nastave te sustavno, to jest od temelja embrionalnog razvoja, anatomije i fiziologije usne šupljine i okolnih područja, preko opisa sadržaja kliničkih predmeta pa do dijelova struke koji su na neki način sastavni ili popratni dio ostalih specijalnosti medicine, veterine i farmacije. Također opisuje obrazovni sustav za stjecanje zvanja doktor dentalne medicine i organizaciju javnozdravstvene stomatološke skrbi u Republici Hrvatskoj. Udžbenik je izvorno djelo autora i koautora, ne samo tekstualno već i konceptualno. Na hrvatskom jeziku ne postoji slično djelo koje svojom obuhvatnošću toliko opisuje dentalnu medicinu i dodiruje gotovo sve pore struke. U svijetu je mali broj udžbenika slične tematike, a ovo se djelo, premda slijedi svjetske trendove, razlikuje svojim opsegom i konciznošću od ostalih publikacija slične tematike. U konceptualnom smislu djelo je pisano jasno i pregledno. Jezični stil je prilagođen akademskoj razini, a pri tome je zadržana jednostavnost koja omogućuje čitanje i razumijevanje s lakoćom. Udžbenik osnove stomatologije vrijedno je djelo nastalo kao rezultat dugogodišnjeg iskustva rada autora sa studentima prve godine studija dentalne medicine i bogatog znanstveno-istraživačkog i kliničkog rada. Napisan je pregledno, bogato je i svrsishodno ilustriran, a prikazanim materijalima znanstvenu podlogu. Smatram da je ovaj udžbenik optimalan za stjecanje znanja iz osnova dentalne medicine, kako za studente, tako i za djelatnike ostalih srodnih područja, kao i za sve zainteresirane koji žele dobiti koncizne i jasne odgovore o pitanjima koje obuhvaća polja dentalne medicine. Ja se zahvaljujem, Marine, što si uopće napisao tako jedno veliko djelo i što si nam svjetla točka i primjer svim nama ostalim djelatnicima Stomatološkog fakulteta, nastavnicima koji bi trebali slijediti tvoj put u stvaranju sličnih djela u svaki u svom području.